Zajednički zločinački pothvat Hag sada proziva samo sedmoricu. Saborski odbor za nacionalnu sigurnost bez zaključka o brinskom transkriptu pa traži pomoć državnog odvjetništva. Glavaš prestao postiti i pristao na liječnički pregled. On je počeo već jučer konzumirati dozirano hranu. U Hrvatskoj ne postoje rezerva u zapošljavanju pripadnika nacionalnih manjina. Ja se ne mogu ostvariti samo živeći sam, nego se ostvarujem uvijek u odnosu s drugim i drugačijim. Odnosu. Pripadnike manjina poziva se i da provjere jesu li upisani u biračke popise. A 52% Hrvata ponovno podržava ulazak u NATO s kojim smo organizirali još jednu zajedničku vježbu. Prijedlogu nove izmjene optužnice za Govinu Čermaka i Markača tužiteljstvo Haškog suda ograničilo je broj sudionika zajedničkog zločinačkog pothvata na 7 osoba. Uz trojicu spomenutih generala kojima će se uskoro suditi u Hagu navedeni su i bivši predsjednik Franjo Tuđman, bivši ministar obrane Gojko Šušak te generali Janko Bobetko i Zvonimir Červenko. Druge niže rangirane neimenovane osobe koje su u ranijim verzijama optužnice također bile navođene kao sudionici zločinačkog pothvata, sada su prevedene u osobe koje imaju funkciju instrumenta u izvršenju zločina. U niže rangirane osobe ubrajaju se razni časnici, dužnosnici i članovi hrvatskih vlasti, razni članovi HDZ-a, specijalna i civilna policija, obavještajci, a po novome i vojna policija. Time je tužiteljstvo uskladilo optužnicu s novom suženom definicijom zajedničkog zločinačkog pothvata usvojenom u nedavnoj pravomoćnoj presudi u predmetu Brđanin, u kojoj se više ne navodi da su zajedničkim zločinačkim pothvatom obuhvaćeni svi glavni počinitelji i drugi čije ponašanje dovelo do zločina. Branitelj Ante Gotovine Luka Mišetić smatra da su promjene u optužnici kozmetičke naravi jer ne mijenjaju činjenicu da trojica generala kazneno odgovaraju za djela tih osoba bez obzira na to kako one bile kvalificirane. Komentirajući izmjene, premijer Ivo Sanader je pak još jednom odbacio optužbu za zločinački pothvat. Tužiteljstvo je jedna strana u procesu, oni misle da trebaju ići tako u proces, mi mislimo da su u krivu, odnosno znamo, a postoji druga strana, to je obrana i postoji na kraju sudsko vijeće koje će donijeti pravorijek. Međutim, ponavljam još jedan put, za nas su operacije Bljesak i Oluja, središnje operacije u kojima je Hrvatska oslobodila najveći dio svog teritorija i na te operacije smo ponosni. Aktualni 101. Saborski odbor za nacionalnu sigurnost, koji je danas trebao zaključiti je li se HTV ogriješio zakon kada je u eter pustio crčanje crčaka i tajne Tuđmanove zapovjedi generalima u oči Oluje, zaključuje samo da ne može ništa zaključiti. Nema čovjeka. I dalje naime ostaje nejasno na što se odnosi vladina deklasifikacija državne tajne, to jest transkripata od listopada 2004. veli predsjednik odbora Ivan Jarnjak. Je li odluka Vlade Republike Hrvatske o deklasifikaciji brinskog zastupnika, zapisnika, generalna ili se odnosi isključivo za potrebe postupka pred Haškim sudom? I odnosi li se odluka Vlade Republike Hrvatske o deklasifikaciji na sve vrste zapisa, i tonske i video, ili isključivo na pisane zapisnike? U vladinoj deklasifikaciji stoji samo: skida se oznaka tajnosti sa sljedeći zapis o nastavljanju djelovanja dr. Franje Tuđmana kao predsjednika Republike Hrvatske za koje je postavljen zahtjev branitelja Haški optuženika i odnosi se zapisnik sa sastanka 17. srpnja i zapisnik sa sastanka održanog 31. srpnja. Iz toga odbor nije mogao zaključiti kakva je klasifikacija i na koga se sve odnosi, pa su cijelu dokumentaciju odlučili proslijediti državnom odvjetništvu, do kojega odgovor na spomenuta pitanja očekuje u roku od 20 dana. U vladi su pak rekli da će se očitovati nakon što vide što je bilo na sjednici.
HSP-ov Pero Kovačević i HSS-ov Ante Markov, koji su od odbora i zatražili da cijelu stvar raspravi, danas su bili suzdržani. Kako veli Pero, sjednicu odbora zatražili su još prije 3 tjedna, a za to vrijeme nisu došli nikakvi rezultati od nadležnih tijela, ni od Vijeća za nacionalnu sigurnost, ni od MUP-a, ni od MORH-a. Kovačević još napominje da... Mi ovo nismo pokrenuli što se želi negdje špekulirati da mi smo to uperili protiv, recimo, novinara Hrvatske televizije. Bože sačuvaj. Mi smo to načelno postavili pitanje u smislu primjene zakona o zaštiti tajnosti podataka i oko toga da se ne može događati da nam stalno cure podaci. Slabo se hrani, nemirno spa. Optuženik za ratni zločin Branimir Glavaš odustaje od najavljenog posta do smrti kako bi bio sposoban pratiti suđenje. Prekid posljednje Glavaševog gladovanja, koje je počelo 27. travnja, potvrdio glasnogovornik Osječkog županijskog suda Miroslav Rožac. Zatvorski liječnik u zatvoru Osijeku, dr. Zvonimir Kovač, pregledao pritvornika Branimira Glavaša. Nakon pregleda dogovorio s njim da se podvrgne pregledima u kliničkoj bolnici Osijek, da se izvrše sve određene pretrage koje trebaju i da počne konzumirati hranu normalno pod nadzorom liječnika, i on je počeo već jučer konzumirati doziranu hranu. Glavaš se u pritvoru nalazi od 17. travnja, a zbog stanja pogoršanog gladovanjem 10. svibnja prebačen je u zagrebačku zatvorsku bolnicu. Nakon što ga je tamo pregledao liječnički konzilij i utvrdio da mu je zdravstveno stanje dobro, prekjučer je vraćen u Liški zatvor. Osim prekida posta, za danas je bilo najavljeno da će se na Glavaševim internetskim stranicama pojaviti iskaz svjedoka u slučaju garaža. To se još nije dogodilo, ali moglo bi uskoro, potvrdio jedan od njegovih fiškala, Dražen Matijević. Istraga je završila, a tajnost iskaza svjedoka je bila određena zbog interesa istrage. Interese istrage više ne postoje, jer istraga više ne postoje, ona je završena, prema tome nema nikakvog razloga da iskazi se ne objave javno. Aktualni 101. U Hrvatskoj ne postoji nikakva rezerva u zapošljavanju pripadnika nacionalnih manjina, istaknuo je državni tajnik Središnjeg državnog ureda za upravu Anton Palarić na današnjem okruglom stolu na tu temu, a u organizaciji državnog ureda za upravu i OSS-a. Zapošljavanje je i dio provedbe Ustavnog zakona o pravima nacionalnih manjina, a kako je istaknuo voditelj misije OSS-a u Hrvatskoj Jorge Fuentes, time se pomaže ne samo razvoj i zaštita manjinskih prava, već se doprinosi poštivanju i povjerenju državne institucije. Sama činjenica da su nacionalne manjine prisutne u državnim institucijama pokazuje realnost stanja u kojem se zemlja nalazi. Kao treće, smatramo da će nacionalne manjine, pogotovo srpske izbjeglice, naći više pogodnosti za povratak u Hrvatsku i tako postati građani sa 100%-tnim pravima. Baš što se tiče povratka srpskih izbjeglica i povratka imovine, premijer Ivo Sanader pohvalio suradnju sa SDSS-om i drugim predstavnicima srpske manjine. Nacionalne manjine ne smiju biti prijetnja, nego šansa koju društvo mora iskoristiti, veli Ivo, primjenjujući ovdje rečenicu koju često upotrebljava u svojim govorima. U drugome i drugačijem mi ne gledamo opasnost, u drugome i drugačijemu i različitome gledamo šansu. Ja to govorim za sebe kao čovjek, kao osoba privatna, za mene drugi nije prijetnja i drugačiji. Za mene je drugi šansa. Ja se ne mogu ostvariti samo živeći sam, nego se ostvarujem uvijek u odnosu s drugim i drugačijim. Vrijednosti koje zastupa Hrvatska što se tiče manjina trebaju primijeniti i susjedi, kaže Sanader. Vjerujte mi, daleko su iza nas. Volio bih da nisu, ali jesu. Dobro je kad jedna zemlja napreduje u svim segmentima i da tako uključujući ovaj. Ali nije dobro ako druge puno zaostaju. Ja želim svima da idu naprijed, svima želim jasnu, jer su se zato opredijelili većina njihovih građana, jasnu evropsku i transatlantsku budućnost. Ove godine u državnoj upravi namjerava se zaposliti 336 pripadnika nacionalnih manjina, od toga 124 u Ministarstvu pravosuđa, 50 u MUP-u.
Uvjet za njihovo zapošljavanje bit će stručnost i profesionalnost, a ministrica pravosuđa Ana Lovrin napomenula je da se pritom jasno moraju očitovati o manjskom statusu, jer kako veli, nitko to ne može učiniti umjesto njih. Aktualni 101. Povodom izbora za članove vijeća i predstavnike nacionalnih manjina u županijama, gradovima i općinama sastalo se Državno izborno povjerenstvo i to po prvi put otvoreno za javnost. Predsjednik Vrhovnog suda po svom položaju prema zakonu i predsjednik Državnog izbornog povjerenstva Branko Hrvatin pozvao birače pripadnika nacionalnih manjina da provjere jesu li upisani u biračke popise kako bi mogli izaći na izbore u nedjelju 17. lipnja. Za članove vijeća nacionalnih manjina vlada je raspisala ukupno 308 izbora. I to 73 u županijama i gradu Zagrebu i 128 u gradovima i 107 u općinama. Za predstavnike nacionalnih manjina u jedinicama lokalne i područje regionalne samouprave raspisan je ukupno 228 izbora, od čega 86 u županijama i gradu Zagrebu, a 78 u gradovima i 64 u općinama. Novost je da će ove godine moći po prvi puta glasati i birači koji na dan izbora ne vrše 18 godina. Razliku od ranih izbora, kada su takve osobe koje bi navršile 18. godinu života u tom roku od zaključenja popisa birača pa do dana izbora navršavalo 18 godina, morali su odlaziti po potvrdu u nadležno tijelo, sada će oni već biti upisani u sam izvod iz popisa birača na biračkom mjestu. Još jedna novost ovih izbora je da će osobe koje se izjašnjavaju kao muslimani moći iznimno glasati za vijeća i predstavnika bošnjačke nacionalne manjine. Vijeće romske nacionalne manjine grada Zagreba stoga protestira i traži od vlade da preispita odluku, budući da, kako navode, to izravno šteti romskoj zajednici, čiji se mnogi pripadnici istovremeno izjašnjavaju kao muslimani. Hrvatin je pak komentirao i upozorenja Savjeta za nacionalne manjine koji traže da se izbori provedu s obilježjima nacionalnih manjina na biračkim mjestima, što je u skladu s Ustavnim zakonom o pravima nacionalnih manjina, te je poručio kako je DIP već donio upute o njihovom korištenju. Postupak kandidiranja za manjinske izbore još traje, a pojedinci i udruge nacionalnih manjina mogu najkasnije do 28. svibnja dostaviti ispunjene kandidacijske obrasce koje mogu kupiti u Narodnim novinama ili skinuti sa stranice izbori.hr. Deset 2% građana trenutačno podržava ulazak Hrvatske u NATO, što je čak 9% više nego u ožujku, objavio je GFK Centar za istraživanje tržišta, koji je proveo telefonsku anketu na 1000 ispitanika. Broj protivnika ulaska u NATO pao je pak s 31 na 25%, dok otprilike 1/5 i dalje ostaje neopredijeljena. Objava tih rezultata poklopila se s početkom velike vježbe koja se u Lijepoj našoj održava upravo u suradnji s NATO savezom. Boom, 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 boom. I'll shoot you right down. U Zadru danas traje međunarodna terenska vježba zaštite i spašavanja i DASA 2007. Edme. Organizirali su NATO savez program Partnerstvo za mir i Hrvatska, a zašto je to bitno objašnjava naš vojno-sigurnosni analitičar Igor Tabak. Ako ne daj Bože kod nas dođe do neke veće nepogode ili katastrofe, Državno zapovjedništvo zaštite i spašavanja bi trebalo intervenirati. Trebalo bi pokrenuti ljude i opremu te spasiti situaciju. Te ljude i tu namjensku opremu u miru priprema, održavaju vježba Državna uprava za zaštitu i spašavanje. Budući da u slučaju te neke ozbiljnije katastrofe nije zaočekivati da baš sve uspijemo sami, taj će se naš sustav zaštite i spašavanja nužno naći oslonjen na međunarodnu pomoć prijateljskih država i čitavog niza raznolikih međunarodnih organizacija. One se na pogođenom terenu organiziraju samostalne krizne stožere koji bi u idealnom slučaju trebali surađivati s domaćim snagama tog pogođenog područja, ali i ne moraju ako to nije moguće. Na civilno-vojnoj vježbi se u Zatru prvenstveno uvježbava suradnja domaćih s međunarodnim ekipama za pomoć, onima NATO saveza, organizacije UN i raznih zemalja prijatelja. Suradnji nasi, strani spasilaca, te u tijeku prvih faza vježbe govori Everett Summer iz NATO-ovog odsjeka planiranja odgovora za slučaj katastrofa. Započeli smo danas rano ujutro. Vidjeli smo do sada dvije različite intervencije. Jedna se događala u više katnice iz koje je trebalo spašavati ljude nakon potresa. U drugoj se rješavalo ispuštanje bojnog otrova sarina, također uslijed potresa nedaleko od one prve lokacije. Vidjeli smo zajednički rad nekoliko stručnih
medicinskih timova iz više zemalja na poprištima intervencija. Sada je na djelu švedski tim za dekontaminaciju, a vidjeli smo i liječničke timove iz Moldove te Bosne i Hercegovine, a naravno i one iz zemlje domaćina Hrvatske. Oni svi vrlo efikasno surađuju, tako da mislim kako možemo reći da se vježba odvija iznimno dobro. Osim što koristi priliku za uvježbavanje svojih spasilaca, nije sporno da Hrvatska sve ovo radi kako bi se predstavila NATO u što boljem svjetlu. Ne upuštam se u pitanje članstva, jer to naravno nije na meni da pričam. To su pitanja u sklopu provođenja pojedinog Membership Action Plana i pojedine zemlje članice će odlučiti je li Hrvatska spremna za ulazak u savez. Želio bih reći da, pustivši to na stranu, Hrvatska tu radi dobar posao. Naravno, kako smo i očekivali. Stranke, opozicija, oporba, sve se pokreći, koliko si u druge. Opozicija, stranke, partije, oporba, udruženja, koliko si pokreći. Čak 6,5 tisuća HDZ-ovih izaslanika na Hrupića zadnjeg dana lipnja u Cibonu, gdje će se održati 11. opći sabor i glavna proslava ulaska stranke u punoljetnost. Odluku o datumu velikog partijskog okupljanja donijelo je predsjedništvo HDZ-a, a novinarima je objavio prvi čovjek stranke i vlade. Želimo dati rezime onoga što smo napravili, ali s druge strane želimo isto tako i dati javnosti na uvid smjernice onoga što će HDZ, čime će HDZ izaći pred birače za razdoblje 2007-2011, dakle za novo mandatno razdoblje. No, kompletan izborni program zajedničara bit će objavljen tek na jesen, jer kako drži Sanader, kampanja još nije počela. Mi smo dužni prije svega odraditi naš mandat zbog hrvatskih birača i zbog hrvatske javnosti, a mi smo vlada svih, a ne samo birača HDZ-a. Želimo taj mandat odraditi do kraja sa projektima koje smo najavili 2003. ostvariti ih do kraja. I dok se, dakle, razrađen gospodarski program može očekivati tek malo prije izbora, HDZ-ov lider ne trza na špekulacije da masovni skup u Ciboni koriste kao odgovor na rast popularnosti SDP-a, kojih je po nedavnom Irijevom istraživanju prvi put pretekao. Ulazimo u politički završnu fazu mandata i politički vrlo osjetljivu fazu gdje će i naši rivali i suparnici izaći sa svojim adutima. Mi želimo stranku mobilizirati, želimo stranku motivirati za političku borbu. Uz napomenu da će se izbori garantno držati u studenom, Sanader je zaključio kako je HDZ uvijek bio najjači kad se borio s političkim suparnicima. Mi smo najbrojnija hrvatska politička stranka, mi smo najveća politička snaga Hrvatske i hrvatskog naroda i to želimo pokazati i na ovom saboru, ali i u izbornoj kampanji i na izbornoj pobjedi. SDP-ovi kandidati za predsjednika stranke Željko Antunović, Zoran Milanović i Tonino Picula rado bi u premijerskoj fotelji vidjeli Ljubu Jurčića, dok je Milan Bandić vješto izbjegao odgovor na pitanje je li SDP-ov gospodarski strateg pravi izbor za šefa vlade. O budućoj organizaciji stranke i konceptu izborne kampanje jučer su ih propitivali članovi Partijskog foruma mladih u prvom njihovom sučeljavanju zatvorenom za javnost. Zagrebačkog gradonačelnika mladi su SDP-ovci pitali zašto je umjesto na važnu sjednicu glavnog odbora stranke u subotu otišao trčati maraton u Hercegovinu, a on odgovorio da nije trčao samo za Gospu, nego i za tri mandata SDP-a u dijaspori. Makarski SDP i HDZ danas su pak iza zatvorenih vrata sastančili po prvi put nakon prošlog četvrtka, kada su HDZ-ovci glasovima 10 vijećnika dobili vlast u gradu. Dvije su stranke dogovorile civiliziranu predaju izvršne vlasti, a dosadašnji gradonačelnik Makarske Siniša Srzić poručio je da će najkasnije preko sutra ključeve grada predati svom nasljedniku Marku Ožić Bebeku. Hrvatska može opstati samo u okviru svjetskog partnerstva koje ne nosi samo prava, nego odgovornosti i obaveze. Poručuje to predsjednik Stipe Mesić povodom 15. godišnjice prijema Ljepenaše u Ujedinjene narode, podsjetivši da je to bila kruna napora za priznanje mlade države. Sabor od danas ima nove poboljšane i unaprijeđene web stranice na kojima se mogu pogledati sve saborske aktualnosti. Stranicu www.sabor.hr, čiji je redizajn koštao 100 000 kuna,
dnevno posjećuje oko 1500 korisnika, a posjetitelji će osobno njemu moći pratiti i saborske sjednice. Na Zagrebačkom Jelačić placu svečano je otvoren trodnevni šesti po redu festival jednakih mogućnosti, na kojem osobe s invalidnošću kroz ples, pjesmu, sport i umjetnost pokazuju što mogu pružiti u svom gradu. Svome gradu više o festivalu poslušajte nakon aktualca u Zagrebačkom odresu. Priznanje da je u Sisku najveći broj oboljelih od raka pluća od strane zdravstvenog ministra Nevena Ljubičića jedva je dočekala sisačko-moslovačka dožupanica Marijana Petir, optuživši ga da je do sad lagao, govoreći da Sisak po broju oboljelih ne prelazi državni prosjek. Također joj je čudna i ministrova neinformiranost po pitanju podataka o oboljelima. Liječnice i bolnice naime dostavljaju podatke o oboljelima Županijskom zavodu za javno zdravstvo, koji pak sve prosljeđuje onom na državnoj razini, veli Petir. To znači, ukoliko ministar želi objaviti podatke, on te podatke u stvari može objaviti, jer jednim stiskom na gumbić na kompjuteru ti podaci mu mogu biti dostupni. Naravno da je jako važno podatke i obraditi i dati određene preporuke, stoga razumijemo da je potrebno pričekati određeno vrijeme da se sva ta izvješća izrade. Posljednji konkretni podaci koji kolaju u javnosti, a spominju 901 oboljelu osobu od raka u Sisačko-moslavačkoj županiji, datiraju još iz 2004. A Ljubičić je objavu novih podataka odgodio za srpanj. Rađena je i analiza u gradovima u kojima se prerađuje nafta. Ispalo je da je Sisak opet daleko ispred ostalih kada je riječ o oboljelima od leukemije. No Petir smatra da Ljubičić zapravo ne želi objaviti podatke, iako se već nekoliko puta tražilo od premijera Ive Sanadera da poduzme mjere protiv njega, kao i ministrica Dropulić, koja također nije poduzela adekvatne mjere kad je riječ o štetnim emisijama u atmosferu. No, nažalost, premijer očigledno podržava svoje nesposobne ministre i ostavlja ih na funkcijama na kojima se donose vrlo važne odluke. Iako u udruzi oboljelih od karcinoma nemaju točne podatke koje su tražili od Ljubičića, ali ih nisu i dobili, uvjereni su da postoji veliki broj oboljelih i da se zato odugovlači s odgovorom, veli njihova predsjednica Ankica Katuša. No, udruga je radila studiju o zagađenju na sisačkom području u kojoj mjerne stanice pokazuju da u prošle dvije i u ovoj godini postoji prekoračenje zagađivanja okoliša, što se u godini dana znalo događati čak i 60 puta. I mi njih povezujemo sa najvećim zagađivačima, to je rafinerija Sisak. Ne kažemo da to ne radi i Herbos i termoelektrana, no međutim sa sumpor dioksidom, sumpor vodikom, CO2, to su sve stvari, benzenom koji nažalost je plin bez boje, okusa i mirisa i njega nismo u mogućnosti očitati. To je sve ono što najčešće ispušta rafinerija Sisak. Rafinerija bi trebala negdje u 6. mjesecu krenuti sa remontom, pa ćemo vidjeti što će mjerne stanice tada pokazati o ostalim zagađivačima. Glasan govornik udruge Eko Sisak Daniel Prerad veli da se zagađivanje nastavlja iz dana u dan, a teško je vjerovati da podaci o oboljelima nisu u nikakvoj vezi s tim. Udruga oboljelih prikuplja tužbe protiv rafinerije Sisak, kažu kako ne žele da se ona zatvori već modernizira, a Prerad smatra da su tužbe dobra stvar kao još jedan oblik pritiska. Ja se nadam da će im samo statistički taj pokazatelj uz presudu prekršajnog suda u Sisku koja je identificirala INU kao zagađivača sumporovim vodikom i sumporovim dioksidom pomoći barem po dobijanju žalbi nekakvih. Moram reći dakle da 100 žalbi po milijun kuna čini 100 milijuna kuna zadržane dobiti koju će INA morati ostvariti u slučaju da se te žalbe prihvate. Dok Libanon potresa politička kriza, Vijeće sigurnosti UN-a priprema uspostavu suda koji bi sudio ubojicama bivšeg premijera Rafika Haririja, krvavi sukobi nastavljeni su u sjevernom dijelu zemlje. Bejrut je istodobno bio poprište atentata u kojem je jedna osoba poginula, a desetak ih je ranjeno. U dosadašnjim sukobima libanonske vojske i Fatala Islama, koji su počeli jučer, stradalo je 55 osoba. Najnoviji izraelski napad u Gazi odnio je života osmero Palestinaca, ranjeno ih je najmanje 12.
Meta izraelskih aviona bila je kuća vođe islamističkog pokreta Hamasa, koji u trenutku napada nije bio u njoj, tako da su ubijeni uglavnom članovi obitelji i susjedi. Dodajmo da su izraelske vlasti dale zeleno svjetlo vojsci za širenjem operacije u Gazi radi sprečavanja palestinskih raketiranja kojih je bilo jutros. Prva faza kontroverznog američkog antiraketnog štita u Poljskoj mogla bi biti dovršena 2011. objavilo je Poljsko ministarstvo obrane. Projekt američkog štita, koji obuhvaća postavljanje 10 raketnih presreta u Poljskoj i radarski sistem u Češkoj, izazvao je oštre reakcije Kremlja, ali i podijelio poljsku javnost, jer dio stanovništva smatra da bi zbog toga mogli postati metom terorističkih napada. Crna Gora obilježava prvi dan neovisnosti. Točnije prvu godišnicu referenduma kojim je Podgorica nakon dugih 88 godina obnovila svoju državnost. Tim povodom sinoć su se na Cetinju okupili najviši crnogorski dužnosnici, a crnogorski predsjednik je na svečanosti izjavio da su prošlogodišnjim referendumom uspjeli ostvariti crnogorsku državnu misiju i stoljetni san njihovih predaka. Noćas je u požaru skoro potpuno izgorio jedrenjak Kati Saak, star 138 godina. Izgrađen je u 19. stoljeću za potrebe trgovine čajem, a posljednji je put plovio 1938. između Engleske i Kine. Londonska turistička atrakcija trebala je iduće godine nakon detaljne obnove ponovno biti otvorena za javnost. Vatrogasci i policija sumnjaju da je požar podmetnut. Aktualni 101. I to vam je to. Pročitali su vam aktualac Topsi. Duda. Realizirala Petra Blažina. Sve ostalo su napravili Tomislav Čehulić, Marko Jurcić, Petar Panjko, Maja Šurina, Andreja Žapčić i današnji urednik Milan Pech.